Ja sam Tomislav i danas ću vam pričati o jednom novom proizvodu na europskom tržištu. To je proizvod koji se zove Soul, u prijevodu duša, a proizvodi ga jedna američka kompanija koja se zove Rain International. To je proizvod koji može pomoći vašem zdravlju i može podignuti kvalitetu vašega života. Zašto danas, u 21. stoljeću, kad imamo svu silu i doktora, i tableta, i u Europskoj uniji smo, sve nam je dostupno, zašto danas trebamo ovakav proizvod? Evo ga, upravo zbog ovoga ovdje. Neću filozofirati, samo ću pročitati. U ljudskoj ishrani se nalazi više od 8000 vrsta konzervansa i aditiva. Godišnje više od 54 kg stranog tijela unesemo u svoj organizam. Pametnome dosta. Inače, ja sam po struci diplomirani ekonomista i najviše volim dobru statistiku, jer statistika nikad ne laže. A ovo ovdje je upravo svjetska statistika. Zagađenje zraka, zagađenje tla i zagađenje vode doveli su do pada nutritivnih vrijednosti hrane. U prijevodu, hrana je izgubila i vitamine, i minerale, i hranjive tvari koje je prije sadržavala. Puno testiranja i puno istraživanja je napravljeno na tu temu i sva se slažu u jednome. U zadnjih 50 godina hrana je izgubila od 90 do čak 99% vrijednosti koje je sadržavala prije 50-ak godina. Mi zapravo danas jedemo jedan prazan volumen, a sve ono što bi trebali dobiti od hrane ne dobivamo. Ako naše tijelo ne dobije sve te vitamine i minerale, nema dovoljno, pod navodnicima, goriva proizvesti svoje antioksidanse. Antioksidansi neutraliziraju štetne oksidanse ili slobodne radikale. Nazovite to kako želite. Kako to pojasniti? Evo kada zasiječete jednu jabuku, ona počne ubrzano oksidirati, odnosno ubrzano propadati. Isto to se danas događa i sa našim tijelom. Razna istraživanja su čak potvrdila da je današnje ljudsko tijelo 10 godina starije nego što imamo godina po kalendaru. Samo da velim, nemojmo se zavaravati. Nije pitanje uopće da li imamo u sebi slobodne radikale, nego je pitanje samo koliko ih imamo i u kojoj mjeri su oni aktivni. Kada se aktiviraju, izazivaju nešto što se zove oksidativni stres i rade nered po tijelu. Sada, svaku ljudsku potrebu prati i neka industrija. Pa tako postoji nešto što se zove industrija zdrave hrane, zdravih dodataka prehrani, zdravih lijekova, nazovite to kako želite. Ona je prošla kroz nekakve svoje procese, kroz nekakve svoje generacije. Sa svakom generacijom se normalno malo unaprijedila. Prva generacija su bila osnova, ljekovita bilja, nakon toga tablete i kapsule, treća generacija ulja i četvrta generacija, veliki boom 90-ih, super sokovi, odnosno super juices. Danas nećemo pričati ni o 1, ni o 2, ni o 3, ni o 4. Danas pričamo o petoj generaciji i prvom proizvodu, prvom predstavniku pete generacije, jednom jedinom proizvodu na svijetu koji je u potpunosti zasnovan na sjemenu. Zašto sjeme? Evo, piše velikim slovima. Sjeme sadrži čak i do 40 puta više vitamina i minerala nego što ga ima u samome voću. Zašto je to baš tako? Čovjek, životinja, biljka, kada dođu na ovaj svijet imaju samo jednu zadaću. To je reproducirati se, odnosno nastaviti vrstu. Zato je kompletna ta evolucijska bit sadržana u jednom malom sjemenu, upravo taj veliki koncentrat minerala, vitamina i svega ostaloga. Kada bacite jednu sjemenku na pod, da iz nje izađe veliko drvo koje traje i po 1000 i više godina. Upravo zato sjeme. Inače, kompletan genetski inženjering je nastao na izučavanju sjemena. Ayurveda jedan veliki dio svoje znanosti temelji upravo na sjemenu. Ovo čisto govorim da možete malo još provjeriti i neke druge izvore. Kada već pričamo o proizvodu, moram odmah u startu reći da kompanija Rain International nije smislila ovaj proizvod. Uglavnom sve te kompanije kada započnu nekakvu priču, vele ajmo sad napraviti nekakav proizvod, on će biti super i mi ćemo ga plasirati na tržište. Ovdje se to nije dogodilo. Proizvod
je plod 40 godina dugog istraživanja i rada doktora Arnolda S. Lenarda i njegovog znanstvenog tima. On je jedan od vodećih stručnjaka za karcinom i leukemiju u SAD-u i kada je kao mladi liječnik došao na odjel sa djecom oboljelim od karcinoma i leukemije, ono što su vrlo brzo shvatili jest da djeci treba podignuti imunitet. Treba podignuti imunitet prirodnim putem. I tako su počeli kombinirati sa raznim sastojcima. Ponavljam, nakon 40 godina dugog rada smislili su jednu fantastičnu recepturu, kompanija Rain ju je prepoznala, otkupila i prije 2 godine izbacila na tržište kao ovaj napitak o kojem mi danas pričamo. Moram isto tako reći da kompanija kompletan proizvod puni u svojim vlastitim pogonima. Zašto je to bitno? Pa jedan najbanalniji primjer, ali mislim da će biti svima jasan. 2013. sam bio svojim privatnim poslom u Amsterdamu na jednom sajmu. Popio sam Heineken u Amsterdamu i Heineken u Zagrebu nije ista stvar. Zašto? Zato jer ga tamo puni originalna tvornica po originalnoj recepturi, a ovdje ga puni neka treća tvornica po franšizi. Ista ta stvar se događa i sa puno kompanija u ovome ovdje poslu. Smisle nekakvu recepturu, a onda to daju puniti u Kinu, u Bangladeš ili u nekakvu treću zemlju. Da li oni imaju apsolutnu kontrolu kakvoće, kvalitete i cijeloga procesa? U principu nemaju. Zato je bitno da nešto proizvodite u vlastitim pogonima. Rekao sam magičan sastav, pa ajmo ga malo proći. Sjeme crne maline, nemojte miješati sa kupinom, nije isto. Sjeme šardonej grožđa i sjeme crnoga kima. Kada obradite obrađena su tehnologijom hladnoga prešanja. Zašto hladno prešanje? Hladno prešanje je cijeđenje dobrih sastojaka do temperature od 35 stupnjeva Celzijusevih. Znanstvenici su dokazali da već na 40 stupnjeva se neke dobre stvari gube ili čak pretvaraju u nešto loše. Upravo zato je bitno tih 35 stupnjeva. Inače, mi se u Hrvatskoj ponosimo svojim ekstra djevičanskim maslinovim uljem, a ono se dobiva isključivo hladnim prešanjem. Znači, kada ta 3 sastojka obradite tehnologijom hladnog prešanja, dobivamo i 4. sastojak koji se zove D-riboza. Crna malina sprečava bolesti srca i krvnih žila. Bogata je galatoninom koji uništava bakterije. Uništava bakterije je vrlo bitno. Poslije ću pojasniti. Chardonnay ili francuski paradoks. Nazvan je francuski paradoks jer znanstvenicima nikako nije bilo jasno zašto Francuzi, koji jedu dosta gurmanski, dosta kalorično, imaju tako nizak postotak ljudi oboljelih od bolesti srca, tlaka, krvnih žila i svega što se veže na takvu ishranu. Kada su se malo zadubili u problematiku, shvatili su da je to zato jer Francuzi piju puno vina. Uglavnom Chardonnay koja je njihova nacionalna sorta. Sada, ne možemo maloj djeci dati 2 litre vina da im bude dobro, ali možemo izvaditi nešto puno jače, puno bolje, a to je upravo sjeme Chardonnaya. Bogat resveratrolom, štiti srce i krvne žile, smanjuje stvaranje moždanog plaka i ima jako protuupalno djelovanje. Crna malina uništava bakterije, Chardonnay jako protuupalno djelovanje. Pohraniti negdje u memoriju. Crni kim, protiv upala, protiv bakterija, protiv gljivica. Više ovdje poznat od pamtivijeka. Stvarno jest pronađen u svim egipatskim piramidama, spomenut u Bibliji i najbolje i najkonkretnije spomenut u Kuranu gdje je prorok Muhamed napisao, citiram, crni kim liječi sve osim smrti. U tradicionalnoj medicini je prisutan već jako dugo. Moderna medicina u principu tek postaje svjesna crnoga kima. Međutim, svaki dan ga je sve svjesnija. Reći ću vam koliko je svjesna. Evo jedna mala opaska, nisam znao do nedavno. Znate svi za firmu Nestle, recimo. Nestle je nedavno htio patentirati sav crni kim na svijetu. Normalno, to se
ne može, to se ne može, izgubili su tu parnicu. Jednostavno svaki proizvod koji bi se napravio crnog kima, Nestle bi imao ekskluzivno pravo na njega. Evo, toliko je dobar. U ovom trenutku postoji 6 javno dokazanih znanstvenih radova na temu crnoga kima. Svi zajedno se slažu da je crni kim izuzetno dobar za zdravlje, ali i da kada ga se pomiješa sa nekim drugim dobrim sastojkom, ubrzava i pojačava svoje djelovanje, ali i ubrzava i pojačava djelovanje tog drugog sastojka. Znači, ne samo da imamo 3 fantastična sastojka zasebno, nego kada ih pomiješamo, dobivamo jednu odličnu sinergiju. I na kraju, D-riboza. Odmah da razbijemo famu što je to D-riboza, zla kao nekakav kemijski spoj, ali nije. D-riboza je šećer od 5 atoma koji se dobiva isključivo hladnim prešanjem sjemena. Diže energiju organizma. Zašto? Našem tijelu treba 5-atomski šećer, ali iz hrane dobivamo šećer od 6 atoma. Šećer mora, odnosno hrana mora proći kroz proces probave i tu se tijelo muči. Na kraju dobivamo taj šećer od 5 atoma. Ovdje, taj šećer je već direktno unutra, ide direktno u srce, u krvne žile, u mozak i na sva ta mjesta gdje bi trebao otići. Upravo zato ovo diže energiju organizma, međutim što još? Veže se za DNK. Kada se veže za DNK strukturu, mijenja je pozitivno, mijenja je na bolje. S obzirom da je ovo jedan jedini preparat koji sadrži u sebi D-ribozu, Soul je i jedan jedini preparat na tržištu koji može pomoći kod genetski nasljednih bolesti. To je ta velika stvar kod D-riboze. Jedna vrećica, to je pakiranje od 60 ml, u dnevnoj dozi sadrži hranjive tvari koje odgovaraju otprilike 4 kg voća. Proizvod ima 281 puta veći protuupalni efekt od aspirina. Ovo ovdje je čista matematika. Gram aspirina, gram Soula, Soul je točno 281 puta jači, potvrđeno od mnogih laboratorija. Protuupalni efekt, rekao sam vam da zapamtite to i one gljivice, one bakterije. Današnja medicina je svjesna da 99% bolesti ima temelj na 2 procesa u tijelu. Prvo su bakterije koje svojim nakupljanjem rade nered po tijelu. Drugo su dugotrajni upalni procesi u tijelu. Od dugotrajnih upalnih procesa idu i prištići na licu, i problemi sa astmom, i problemi sa kožom, i problemi sa zglobovima, leukemija, karcinom. Sve živo što možete zamisliti ima izvorište u upalnom procesu. Kada uspijete uništiti bakterije, kada uspijete ugasiti upale, sve bolesti se ruše kao kuća bez temelja. Ovo ovdje je zapravo razlog zašto ovaj proizvod možete preporučiti bilo kome za bilo što. Inače, ovo je jedan mali besplatni savjet. Najjeftinije sredstvo za borbu protiv upala je voda. Pijte puno vode. Najjači je antioksidant na tržištu. To ću vam poslije pokazati i dokazati. Bogat omega 3, 6 i 9 masnim kiselinama u savršenom balansu. Gledajte sad ovo. Hranjive tvari koje odgovaraju 4 kg voća, protuupalni efekt, jači od aspirina, antioksidant, najjači na tržištu, bogat omega 3, 6 i 9 masnim kiselinama. Na prvi pogled vidimo da već imamo pa valjda 10 proizvoda u jednome proizvodu. Što to znači? Ako ste kupac, onda znači sigurno 2 stvari. Prvo je jednostavnija konzumacija, a drugo je neusporedivo niža cijena. Zahvaljujući adekvatnom srazmjeru, sastojci mogu stići direktno do samoga mozga. Ljudi koji imaju problema sa živčima, živčana oboljenja, depresije ili koje kakva mentalna stanja, u principu imaju vrlo nizak postotak izlječivosti. Zašto? Mozak ima oko sebe nešto što se zove krvna barijera. Ona štiti da ne bi otrov nekakav ušao u mozak.
Ako mozak nije 100% sterilan, tijelo je mrtvo. Sintetske lijekove isto prepoznaje kao napad na mozak i zapravo vam samo 5 do 13% sintetskog lijeka prodire u mozak. Zato ljudi koji imaju takve probleme imaju vrlo nizak postotak izlječivosti. I u principu doktori ih ne liječe, nego ako su jako tužni ili ako su usporeni, daju nešto što će ih ubrzati, što će im podignuti raspoloženje. Ako su to ljudi koji su nekakvim, ako su to ljudi koji su bili preveseli ili preaktivni, onda im daju nešto što će ih zapravo spustiti. Nekim riječima ajmo reći kao nekakvo legalno drogiranje. Ovdje sastojci idu direktno u mozak i rješavaju takve stvari. Sadrži resveratrol, sprječava starenje i dovodi čak i do pomlađivanja stanica. To je istina i to se događa već u roku od pola sata, sat i pol, ovisno od organizma. Resveratrol je trenutno najmoćniji poznati oblik vitamina E na svijetu. Po sastavu najsličniji hormonima rasta. Vi znate da naše tijelo iza 30. godine proizvodnja hormona rasta drastično opada i zato i mi lagano krećemo prema dolje. Ovdje je to samo jedan od sastojaka. Koncentrat vitamina i minerala, fitonutrienti, antioksidansi, biljna vlakna, enzimi i koenzimi, omega 3, 6 i 9, resveratrol, glutation, sve je to unutra. Na prvi pogled jasno je da sličnog proizvoda u ovom trenutku nema. Evo jedna mala usporedba. Kada popijemo samo jedan sol, unesemo u sebe vitamina i minerala kao da smo pojeli 8 do 10 porcija voća, 8 do 10 porcija povrća i 2 do 3 porcije zdravih masnoća. Ovo je već jedna količina. Pogotovo kad znate da je hrana danas upitne kvalitete. Ali evo, Amerikanci su odmah tu izbacili odnos cijene. Evo, oni su izbacili da je to točno $17.60. Nevjerovatno. Ja ću reći da je to oko 100 kuna. Imate vrlo jasan odnos i kakvoće i cijene. Zaboravio sam reći. Jedno pakiranje na hrvatskom tržištu sa dostavom na kućnu adresu košta 21 kunu. Znači, dnevna doza je 21 kunu. Vrlo jasan odnos cijene. 2 do 3 porcije zdravih masnoća. Tu ću se malo zaustaviti jer ljudi se uplaše kada čuju riječ masnoća. Našem tijelu svakako trebaju masnoće. Koža je napravljena od 55% masti. Oko, mozak, stanice 60% masti. Ako ne uzmemo dobre, zdrave masnoće, tijelo ih počne samo vaditi iz pržene hrane ili iz nekakvih loših izvora i na kraju krajeva ubija samo sebe. Dobre masnoće su nam zaista potrebne. Kad smo već kod tih dobrih masnoća, ajmo pogledati kakve sve masnoće poznajemo. Prvo su životinjske masti. Znamo svi da su dobre, znamo da su fine, manje više ih svi koristimo. Međutim, što se događa? Uzgajivači stoke od kojih se te masti dobivaju, zbog skučenosti životinja na malom prostoru, u životinje uštrcavaju i hormone i antibiotike. Zašto? Ako se samo jedna životinja zarazi, znate i sami, čitava populacija farme se mora ubiti, zapaliti i zakopati. Da bi to izbjegli, u njih se meću ti hormoni i antibiotici. Životinjske masti više nisu toliko dobre. Biljna ulja isto su zdrava, isto su fina, međutim što je? U njih se meću kojekakvi konzervansi i radi nekakvih jeftinih načina obrade, recimo na visokim temperaturama. Čim je temperatura veća, tim je više proizvoda, dolazi do pojave transmasnih kiselina. Ni biljna ulja više nisu toliko dobra. I na kraju imamo nešto što se zove ulja od naftnih derivata. Neki znaju što su, neki ne znaju, međutim sigurni smo da ih niko ne konzumira. Ko će konzumirati ulja od nafte? Sad ću vam malo pojasniti što je to. Petrolejska ulja su otpad naftne industrije. Toliko velik da zapravo
to nije dobro čak ni za katran. Međutim, 40. godina prošloga stoljeća znanstvenici u SAD-u su rekli, gle, imamo jednu jako interesantnu bazu. Jeftina je, dostupna je, da se odlično nadograđivati i odličan je konzervans. I počeli su nadograđivati. Pa danas imamo kreme, to se već je danas u kremi, inače dame samo okrenite kremu i na 90% njih vam piše da ima jaku petrolejsku bazu. Sredstva za higijenu, sredstva za djecu, sredstva za čišćenje, tablete i na kraju krajeva hrana. Pogledajte ove vesele boje ovdje. Hrana, ovakve boje u prirodi ne postoji. Kada vidite takvu boju na hrani, to vam je već poprilično jasan znak da ima svih onih silnih emulgatora i petrolejskih ulja. Kemijski aditivi za hranu, vitamini, plastika, sredstva za čišćenje, higijenska sredstva, kozmetika, lijekovi, pesticidi, umjetna gnojiva itd. Niz je poprilično dugačak. Petrolejska ulja jedemo, pijemo, udišemo, nanosimo na sebe. E sad, koja je bit sa petrolejskim uljima? Petrolejska ulja zgušnjavaju krv. 1931. godine dr. Warburg je dobio Nobelovu nagradu iz medicine zato jer je uspio dokazati sljedeće. Ukoliko stanicama uskratimo dotok kisika za samo 30% na 48 sati, one imaju veliku mogućnost da postanu kancerogene. Točno tako ide definicija. U prijevodu, petrolejska ulja jednako ljepljiva krv, ljepljiva krv jednako manje kisika stanicama, manje kisika stanicama jednako odlična podloga za karcinom. Vrlo jednostavna matematika. Ovo ovdje je možda glavni razlog zašto je u proteklih 5 godina u Hrvatskoj 80% smrtnih slučajeva uzrokovano bolestima karcinoma, srca i krvnih žila. Eto, možda i nije. Ajmo dalje. Ok, rekao sam da imamo posla sa najjačim antioksidansom na svijetu. Ovo je istraživanje iz 2012. kada se napitak prvi puta pojavio na tržištu prije nego je uopće pušten u prodaju. Mjerenje je rađeno u Brunswick laboratoriju. Brunswick laboratorij inače najeminentniji laboratorij te vrste u SAD-u, totalno neutralna stranka i godišnje testira 1000 ovakvih i sličnih proizvoda. Kada su ga dali su testirati ORAC vrijednost. ORAC vrijednost znači koliko je neki antioksidans jak i koliko štetnih oksidansa može vezati na sebe i neutralizirati. Kada su ga dali testirati, već onda smo imali najjači antioksidans na tržištu. Međutim, znanstveni tim stalno unapređuje proizvod, promijenjeni su malo procesi obrade i zakupljene su neke malo druge sirovine, konkretno jedna od stvari je zakupila su se područje nasadi crnog kima na Šrilanci, odustalo se od ovih u Egiptu, zato jer je ovaj malo jači. Kada se sve to unaprijedilo, 2014. godine su dali ponovno testirati proizvode. Kada su ga testirali, dobili su ovaj rezultat ovdje. 8990 ORAC jedinica po pakiranju. Za neke ljude je preporučljiva doza da popiju 2 sola, odnosno 2 pakiranja dnevno. Ukoliko popijete 2 te male vrećice, dobit ćete više antioksidansa u sebi nego sa nekim drugim proizvodom u mjesečnom pakiranju. Kada su vidjeli taj nevjerovatan rezultat, rekli su, molimo vas, pošaljite nam još uzoraka, napravit ćemo nešto što se zove ORAC 5.0 testiranje. Odnosno, kako taj antioksidans djeluje na 5 glavnih skupina slobodnih radikala u tijelu. Kada su testirali proizvod, shvatili su da je ovo jedan jedini proizvod na svijetu koji stvarno pobija svih 5 skupina slobodnih radikala u tijelu i dali mu oznaku ORAC 5.0.
0. Zašto je to bitno? Možete imati jedan odličan antioksidans, ali on može pobijati samo jednu ili dvije vrste. Od ostalih 2, 3 ili 4 vrste slobodno šeću po tijelu i rade nered. Kada je dobio oznaku 5.0, sada je u procesu dobivanja nešto što oni zovu u Brunswick laboratoriju Brunswick Golden Seal of Approval, odnosno zlatni pečat odobrenja u nekakvom našem grubom prijevodu. U prijevodu to znači da će sol biti postavljen kao jedna ljestvica. Svi slični proizvodi koji se pojave na svjetskom tržištu bit će uspoređivani koliko su dobri ili koliko su loši u usporedbi na sol. Ono što je meni jako interesantna priča je da ovo zapravo uopće nije trebao biti antioksidans napitak. Ovo je zamišljeno kao protuupalno sredstvo za pomoć djeci oboljeloj od karcinoma i leukemije. Kada se to sjeme isprešalo, ovaj rezultat je jednostavno sam izašao. Evo, mi imamo jednu zgodnu stavku za malo se pohvaliti. Inače, ovdje su slični proizvodi trenutno na tržištu, s nekima ste upoznati, s nekima niste. Ja neću trošiti puno riječi na njih. Reći ću samo da su ostali antioksidansi trenutno na tržištu zapravo samo antioksidansi. Niti imaju oznaku 5.0, niti sadrže resveratrol, niti imaju omege i tako dalje i tako dalje. Iskustva ljudi koji piju sol. Meni osobno jedno, znači znate da imamo 2 sol bebe u Hrvatskoj. Imamo 2 sol bebe koje su bili sasvim različiti razlozi. U prvoj je muškarac imao 4% pokretljivog spermija. Nakon 10 godina pokušavanja, nakon mjesec i pol nekakvih, moja gospođa je ostala trudna. Evo, to je beba prva koja je rođena u Rijeci. I jedno iskustvo kod mene iz Sesveta, blizu Sesveta, mlada gospođa je operirala jajnike, otprilike nekakvih 40-50% jajnika joj je samo ostalo. Za trudnice može, ali je to nekakva sfera čuda. I evo, i ona je ostala trudna, nedavno je rodila. To su 2 moja osobno najdraža iskustva. Ja ću samo pojasniti ovo. Normalizira probavu. Ukoliko počnete ovo ovdje konzumirati, svakako ćete prvo primijetiti učestale odlaske na WC. Zašto? Prosječan čovjek kada umre, u njegovim crijevima možete pronaći otprilike 5 kg skorenog izmeta i neprobavljenoga mesa. To je jedan otpad koji se veže na stijenke crijeva i kroz stijenke crijeva pumpa toksine u krvotok. Krvotok, ako se zagadi, čovjek je mrtav i to tijelo jako dobro zna. Ne dopušta krvotoku da se zagadi i krvotok onda odlaže toksine negdje u tijelo. Bilo gdje da ih odloži, ti toksini rade štetu. Ovo ovdje, ajmo reći pod navodnicima, sapuna crijeva, stijenke crijeva i ubrzano izbacuje taj otpad iz vas. Dobra, zdrava, brza probava je zapravo temelj svakog zdravog organizma. Inače, liječnici danas pojačaju jasnu paralelu između nečistog probavnog trakta, odnosno nečistih crijevnih resica i povećanog broja alergija, pogotovo kod mlađih generacije koje stvarno jedu sve i svašta. Eto, zato je ta zdrava probava jako, jako bitna. Okay. Ovako, ovo je inače distributer koji je započeo ovaj posao u Europi, inače iz Mađarske. Poslušao je cijelu priču i rekao jako simpatično, malo nategnuto. Ja bih to htio testirati. Otišao jedan mađarski laboratorij, ili kako bi to nazvali, napravio je sistematski pregled tijela. Funkcije mozga, gdje je zelena boja mozak bolje funkcionira, prema tamnim bojama funkcije opadaju. Vrijednosti tlaka, zdravih bakterija i tako dalje, sve na nekakvih 50-60%, znači nije loše. I na kraju, ovo je jako interesantno, biološka starost tijela. Čovjek kronološki po kalendaru ima 41 godinu, međutim tijelo mu ima samo 37 godina, znači 4 godine je mlađi u odnosu na kalendarske godine. Nije loše, čovjek u jednoj dobroj formi. Kada su napravili ovo testiranje, čovjek je popio 1 vrećicu soula
i ponovio testiranje nakon samo sat i pol. Gledajte što se dogodilo. Pogledajte mozak. Vidite razliku? Funkcije mozga su se drastično popravile. Sve ove vrijednosti su skočile na 100%, a ovo je sad najinteresantnije. Čovjek je sa onih bioloških 37 spao na 28 godina. Kako je to moguće? Resveratrol. Inače, kogod ne vjeruje ovome ovdje što imam na grafu, slobodno može napraviti istu stvar. Sistematski pregled tijela ili analiza krvi, bilo što. Nakon pola sata, sat vremena, sat i pol, zavisno od ljudskog organizma, nismo svi jednaki, ovakve promjene će se početi događati. Inače, imate već jako zgodnih iskustava na YouTube-u, imate iz Srbije jedna analiza žive kapi krvi, u samo pola sata što se događalo, nevjerovatno. Jedan gospodin iz Azije, inače jedan od najjačih distributera tamo, ovo je njegov sin. Ekcem kože. 7 do 10 dana kasnije, pogledajte što se dogodilo. Na nekim mjestima i mjesec dana, ali imamo kompletno, evo 7 do 10 i ovo je mjesec dana kompletno čista koža. Slučaj psorijaze. Prije upotrebe, 17 dana nakon upotrebe. Ako se malo bolje zagledate, što vidite? Upala je na ovoj slici 2 puno jača. Zašto? Ovo ovdje nije psorijaza. Psorijaza nije ovo što je na koži. Psorijaza je nešto u organizmu. Ovo ovdje je samo posljedica. Vi ako se mažete sa nekakvom kremom, vi u principu rješavate posljedicu, a ne uzrok. E sada, s obzirom da je sol 100% prirodan, on je lupio na uzrok. Inače, uzrok vam je nedostatak omege i upalni procesi u tijelu. S obzirom da je krcato i omegama i gasi upale, lupilo je na uzrok. Kada lupite na uzrok se zna ponekad i pobuniti i kroz jednu reakciju to van izbaciti. Zato se upravo ovdje dogodila ta reakcija. 13 dana kasnije imamo već puno bolju situaciju i nepuno 2 mjeseca od početka uzimanja imamo čistu kožu. Ako ćemo pričati konkretno, ovo se događalo sa 4 vrećice dnevno. Nakon što je mladić došao na sliku 4, nastavio je piti dalje 1 vrećicu, eto čisto da održi tijelo u normali. Ovako, težak slučaj dijabetesa doveo je do pojave gangrene na nozi. Noge u principu za odrezati, prst je ovdje već mrtav. Nakon 3 mjeseca konzumacije soula, nažalost, prstu nije bilo spasa, bio je mrtav, ali je rana na nekakvih 40% početne vrijednosti. I na iduća 2 slajda vidite da kroz naredna 2 tjedna se rana smanjuje na 30% početnih vrijednosti. Gospođa danas ima svoju nogu. Ako ćemo opet pričati konkretno, nazdravlje. 3 vrećice dnevno, s time da je gospođa i mazala jedan dio direktno na ranu. Znači možete i direktno mazati. Ukoliko imate nekakvih problema, bol u koljenu, bol u križima, nekakvu upalu, 90% popite, 10% namažite na problematično mjesto. To je jedna dosta zgodan način konzumacije. Jedan malo manje zlokoban slajd, problem sa venama na nogama. 3 tjedna kasnije imamo čistu, normalnu, zdravu nogu. Kako je to moguće? Pa vrlo jednostavno. Vene na nogama nisu problem vena na nogama. Vene na nogama su posljedica lošeg rada bubrega. A loš rad bubrega je posljedica upalnog procesa u tijelu. Ugasite upalu, bubrezi profunkcioniraju, noga se vraća u normalu. Vrlo jednostavno. I na kraju, jedno iskustvo iz Srbije. Mladi jedan čovjek sa teškim slučajem neurodermitisa. To je u principu živčana bolest i svaki puta kada bi se on naživcirao, to bi mu kroz jednu upalu izbilo van. 2 tjedna kasnije mislim da vrlo dobro možete vidjeti što se sve dogodilo. Međutim, kao što sam rekao, to je živčana bolest. On je uz to sve imao i nesanicu i depresiju. U ovom periodu od 2 tjedna je sve to uspio regulirati.
Eto, upravo zbog toga što je sol takav kakav jest, fantastičan, on je u skladu sa VADom, odnosno Svjetskom antidoping agencijom, mogu ga konzumirati svi sportaši. Ima sve košer, ima sve halal, odnosno islamske dozvole, ima europske dozvole, znači mogu konzumirati svi ljudi svih rasa i vjeroispovijesti. S obzirom da unutra nema ničega što je umjetno, niti nekakvog konzervansa, mogu konzumirati trudnice i mala djeca. I makar ima omege 3, 6 i 9, one su isključivo biljnoga podrijetla, mogu ga konzumirati i vegani i vegetarijanci. Ako ćete gledati kao trgovac, onda imate jedan proizvod koji može konzumirati 100% populacije. Takvu prodavnost zapravo nemaju niti kruh, niti mlijeko. Mi imamo već svog prvoga manekena, prvoga od mnogih, ja se nadam. To je Matija Marinić, prošle godine europski prvak u kajaku na divljim vodama i 3. na svjetskome kupu, 8 godina prvak Hrvatske, njemu je izuzetno pomoglo, on je bio na jednoj operaciji koljena, ubrzalo mu je oporavak za nekakvih 50%. Inače, to je olimpijski sport i on se redovito podvrgava ovim antidoping kontrolama. Koliko popiti dnevno, mislim da nas to sve zanima. Jedna vrećica je održavanje zdravlja. Vidjeli ste i sami, hrana je loša, stres je svuda i tako dalje, pa popite jednu čisto da vaše tijelo nastavi dobivati ono što mu treba. 2 vrećice su popravljanje zdravlja. Pod stresom ste, vladaju viroze i tako dalje, popite 2 vrećice kroz neko razdoblje, čisto da vas digne. 4 vrećice su zdravstveni oporavak. Ako se već nešto i dogodilo, nekakva viroza ili nešto, konzumirajte jedno vrijeme po 4, eto čisto da ne idete kod doktora. I na kraju 4+ vrećice za teže bolesti, kao što smo vidjeli na nekima od ovih slajdova. Rekao sam da je konzumacija vrlo jednostavna i to izgleda ovako. Konzumirati prije jela pola sata. Osim ljudi s niskim šećerom, želučanim problemima i trudnice, oni pola sata nakon jela. Jedna mala opaska, možda nije loše da pola sata prije i poslije izbjegavate kavu, alkohol i ove sokove tipa Coca-Cola i slično, čisto da ne pobiju antioksidans. Nema smisla da platite antioksidans, popijete ga, na kraju ga pobijete sa šalicom kave. Koliko dugo konzumirati? To me ljudi dosta često pitaju što se događa ako ja to prestanem piti. Pa gledajte, ne događa se ništa. Pa nije ovo zrak. Ovo je jednostavno samo dobro gorivo za vaše tijelo. Ovo nije lijek. U čemu je što se? Ljudsko tijelo je jedan fantastičan stroj, magičan. I ono će samo sebe rješavati. Svaki problem koje ima, svaku ozljedu, sve će riješiti samo. Samo mu treba dobro gorivo. Ovo ovdje je upravo to, dobro gorivo za vaše tijelo. Bolesni ljudi će to svakako primijetiti učinak prije, ponekad i nakon jedne vrećice. Evo ovdje smo imali jedan direktni primjer stabilizacije tlaka i stabilizacije šećera. Neko ko je zdrav, njemu trebaju tjedni da primijete nekakve sitnija poboljšanja. Lijekovi su nužni, to je svakako, i za vrijeme bolesti trebamo i liječnike i lijekove kako bi nas vratilo nešto što se zove sigurna zona. Sigurna zona je zapravo jedno područje gdje bi naše tijelo trebalo biti. Međutim, što se događa? Mi spadnemo iz sigurne zone, odemo kod doktora, dobijemo lijekove i nazad. I tako konstantno. Da bi ostali u sigurnoj zoni, moramo promijeniti malo i životne navike i riješiti se nekih loših navika, možete i dodati nekakav zdravi dodatak prehrani kao što je sol. Čisto da prirodnim putem ostanemo u toj sigurnoj zoni. Ne pretjerujte s lijekovima, pazite se kemijskih dodataka. Neka Rein Sol bude sigurna luka vašega zdravlja. Evo ga, ovo ovdje je bio jedan malo dulji prvi dio o samome proizvodu, što on sve može učiniti za vas, kakav mu je sastav i što može učiniti za vaše tijelo.